Nadasve velika i dragocjena obećanja. 1. srpnja. Nisu li svi oni službujući duhovi poslani da služe onima koji će baštiniti spasenje? Hebrejima 1, redak 14. Komentar. Važno je da svaki kršćanin ima otvorenima svoje oči razumijevanje, kako bi mogao vidjeti vjerom ono što je bilo pokazano Iliji i njegovom sluzi doslovno. Tijekom ovog evanđelskog doba, Gospodin ne otvara naše doslovne oči da vide veličanstvene pripreme koje je On učinio za nas i njegovu moć za našu zaštitu. Ali umjesto toga On nam daje još bolju spoznaju o tome kroz svoju riječ milosti i istine. Tako da smo u stanju hoditi po vjeri, a ne po gledanju. Da vidimo Gospodinove vojske utaborene posvuda oko nas i da prepoznamo njihovu zaštitu bez da je ijedno čudo bilo učinjeno pred našim doslovnim očima. Nitko od nas nije dovoljno jak proći kroz borbu kršćanskog ratovanja bez baš takvih jamstava kao što su ova koja je Gospodin pružio i koje vjera gleda, prihvaća, čvrsto ih se drži, počiva na njima i ojačana je s njima. Ponovno čitamo tekst. Nisu li svi oni službujući duhovi poslani da služe onima koji će baštiniti spasenje? Hebrejima 1, redak 14.